Matematika 1, algebarski razlomci upute uz zbirku potpuno riješenih zadataka. Idemo na zadatak broj 201 pod 16. Dakle, tu ćemo objasniti kako sam riješio ovaj zadatak. Zadatak je tu već riješen. Pa ćemo pogledati šta se ovdje dešavalo. Zadatak je tu zadan i riješen. Dakle a na kvadrat plus b na kvadrat kroz a na četvrtu minus b na četvrtu, a na četvrtu minus b na četvrtu je ostvari razlika kvadrata. A na četvrtu pišemo a na kvadrat, pa na kvadrat minus b na kvadrat, pa na kvadrat. Dakle i sad vidimo da je to razlika kvadrata, pa je to a na kvadrat minus b na kvadrat puta a na kvadrat plus b na kvadrat. Dakle ako imamo ovako zadan zadatak kao ovdje, a ovaj dio pretpostavimo da ga nemamo napisano, onda je to brojnik se prepiše jer se on ne da rastaviti na faktore, ali nazivnik je a na kvadrat minus b na kvadrat puta a na kvadrat plus b na kvadrat. I sada možemo kratiti, ako ovo stavimo u zagradu, kratimo identične zagrade, gore ostane 1, dole ostane 1. Imamo rješenje 1 kroz a na kvadrat minus b na kvadrat. I to je to.